Gradska plaža u Karlobagu stara je pune 103 godine. Ovdje je more toliko lijepo i čisto da bi se ljudi kupali čak i na neuređenim plažama. Naravno da modern gost traži neki plažni standard kojeg mu ljudi turističke zajednice i općine Karlobag itekako omogućuju. Čim naš džir snimamo na plaži, znači da je na toj plaži nešto novo. Početak je ljeta, a ljudi iz turističke zajednice općine Karlobag spremni su za sezonu. Gospođa Ivanka Šegota-Brujić, naša sugovornica, direktorica turističke zajednice. Ivanka, lijep pozdrav i evo, što to ima nova na ovoj gradskoj plaži koja, kako smo rekli u prednajavi, ima pune 103 godine. Tako je. Evo, lijepi pozdrav vama. Hvala vam što ste došli. Ovu godinu imamo obnovljeno gradsko kupalište, gradsku plažu. Kao što ste naveli, 103 godine je od prvog otvorenja. Na našoj plaži imamo nešto pozitivno, znači aqualift koji će nam poslužiti za slabije pokretne invalidne osobe da lakše pristupe moru. Ovaj naš kraj je poznat po čistom moru, po jakoj buri koja očisti sve to. Tako da, evo, pozitivno je da uključujemo i slabije pokretne ljude i invalidne osobe našem mjestu, našoj destinaciji. Da, drugim riječima podiglo je to standard kompletne plaže, ili tako, hotelskim rječnikom plaža sada ima više zvjezdica, ali uz ovaj aqualift tu su i neki drugi detalji koji ste doradili, koji ste opremili baš za ovo ljeto. Je, gradska plaža, evo, dugi niz godina, znači vapila je za obnovom. Ove godine doživjeli smo njezin procvat. Možemo navesti da izgleda reprezentativno za jedno malo mjesto i evo, svi smo zadovoljni, nadam se da će biti i turista. Samo da bude i turista, naravno, ali to nije jedina plaža. Imate i poznatu Tatinju, nedaleko ulaska baš u Karlobag, koja je uvijek atraktivna, koja također ima neku svoju ponudu. Tako je. Sama uvala Tatinja i ugostiteljski objekat koji dugi niz godina uspješno radi, evo, nudi svojim posjetiteljima osim dobre kuhinje, odličnog osoblja, besplatan parking i ostale sadržaje. Plaža je, znači, prirodna u uvali i evo, pozivamo sve da nam se pridruže. Hvala vam na ovom razgovoru i naravno ono što ste rekli, želimo puno zadovoljnih turista, puno kupača da uživaju u ovom prekrasnom suncu i, kako ste rekli, doista čistom moru. Tako je, hvala. Hvala još jednom na razgovoru. Poštovani gledatelji, teško je raditi emisiju o plaži ovako obučen. Mi ćemo se okupati, naravno prvo pozdraviti vas. Bio je ovo još jedan džir Karlobag, www.džirtelevizija.com, mjesto na koje možete pogledati ovu i sve ostale epizode iz ovog lijepog kraja. Lijep pozdrav s gradske plaže u Karlobagu.